Ovo je bandera. Bandera daje u ulicu. A ova je ušla na... Google samo okrenite da vidite da je bandera u ulicu. Ona, Google vam... Bandera je na ivici ulice. Nije na ivicu, nego u ulicu. U državni posjed. A u državni posjed? Da, u državni. A ovo? Ovo je pogledajte. Privatni posjed. Ušao čovjek jedno metar. E, sad snimajte gdje je izašao on. Evo snimam, misle da neću. E, to pokažete. A, eto. I tu se suzio put. Dobro, u redu je.